poštovano gledateljstvo, iznena nam je čast na ovaj dan prije Badnjaka javiti se sa Riječke place gdje je sa nama predivna, slatka, šarmantna i uvijek mi draga gospođa Jelica Jurčević. Jelice, o jelo, jelice, ajd, zdigni haljnice, hopsa, hopsa, cupsa. Sam bilo nekad. Jelice, što drugo napraviti za ove dane blagdana nego zapjevati jednu božićnu pjesmu? A kako? Koju znate? A samo zvončići, zvončići. Ajmo. Zvončići, zvončići, zvoni cijelu noć. Sve, u sjećanju, što nikad neće proć. Hej, hey, zvončići, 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 cijelu noć. Do, pažnjemu, u sjećanju, što nikad neće proć. Zvončići, zvončići, zvone cijelu noć. U sjećanju, što nikad neće proć. Gospođo, sjajna ste. A šta imate da pokloniti nešto? Gospođo, za vas imamo jedan od ovih poklona. Izvucite. Glavna nagrada je 10 godina Golog otoka. Idemo, izaberite jedan poklon. A kim će ga platiti? Ja ću platiti, vi da vidimo da li ćete. Znači, u jednom od ovih ovdje paketa je 10 godina Golog otoka da se spasite do kraja. Ja platim. Ja imam penziju, nemam penziju. Ajmo, izaberite poklon, da vidimo da li ćete dobiti. Ajmo Boga. Ovo, da vidimo. Da li je gospođa, kako se vam zovete? Jelica. Jelica dobila predivan poklon. Nešto što svaki Hrvat želi, 10 godina Golog otoka. 10 godina, da vidimo. Gospođo, čestitam! Ajmo pljesak, molim vas, gospođo, dobila 10 godina Golog otoka. Gospođo Jelica, kako lijepo. Da li se radujete što idete na Goli otok 10 godina? A, nisam bila dugo. Dugo niste bili. No, recite, i zadnji put kad ste bili je bilo lijepo. Na Golom otoku baš nisam dugo bila. Je bilo lijepo kad ste bili prošli put. A kad sam ja bila, sam bila, spojite Boga kada. To je bilo za vrijeme ovo, kako se zove, 46. 7. ovo kad je... Na otoku sam bila kad sam vozila brodom. Gospođo, sad ponovo idete, budite sretni. A kada? Tamo vas čekaju Sanader, Vidošević... I mnogi će još doći. Mnogi će doći. Evo nešto čujem, sad mi javljaju iz našeg studija, da? Halo? Zoran Milanović lagano putuje na Goli, Slavko, Linić, svi će biti na Golome. Svi i vi, gospođo, vi ćete biti glavna kuharica. Ali ne znam da li hoću ja poći. Ne mogu ja. Gospođo, brod čeka, stvari imate, želim vam svako dobro. Ako ode, ode, ako ne, Bog vam da zdravlje. I jedan aplauz, molim vas, za gospođu koja putuje na Goli otok. Teško. Sretna, sretna je. Bog, gospođo. Eto, predivna nagrada. Želite li se vi uključiti, budite sa nama na Riječkoj placi. Lijep pozdrav i doviđenja. Ho, ho, ho.